sam iznenađena i zatečena bila kad sam vidjela da je iz ovih elemenata sve ispalo dole na pod, čaše i tanjuri i sve, i toga se jako puno razbilo. A slika je stajala kraj ovog svječnjaka ovdje mojega dragog sina Mladena, kojega do dana današnjeg nisam pronašla. I ovog, pala je dole i nije se razbila. Onda sam rekla mužu, pa to mi je čudo neviđeno da se toliko toga razbilo, a njegova je slika ipak ostala u cijelosti. I skroz sam s tim iznenađena bila i zatečena, pa rekao, ima nešto na tom svijetu šta me ono, ne znam šta bi vam rekla, potreslo jako, jer još uvijek su te teške posljedice tog psihičke napetosti što ga nismo još uvijek ni pronašli. Dobili smo i kontejner, mi se jako zahvaljujemo donatoru, jer mi sada sa sigurnošću spavamo, pošto smo poslije potresa bili potreseni, bilo nas je strah i spavali smo u autu. Kontejner je skroman, malo je prokišnjavao, prekrili smo ga najlonom. Suprug spava ovdje malo gdje mu je višlje, ja spavam ovdje, nama drugo ništa ne treba. Mi smo obitelj skromna i mi se svima zahvaljujemo koji su nam god pomogli i koji su nam donirali kontejner. Hvala im.